jedne legende. Inkvizicija Rimokatoličke crkve bjesnjala je Španjolskom kako bi zaštitila vjernike od krivovjerja i nevjernosti. Stotine tisuća ljudi maltretirano je ili ubijeno u ime Boga i crkve. Svi koji su bili prijavljeni ili su izazivali sumnju, ulovljeni su, uhićeni, deportirani, mučeni ili ubijeni. Na čelu toga pokreta nalazio se dominikanac Tomas de Torquemada. Teško je vjerovati da su u Njemačkoj muškarci i žene osuđivani kao vještice i vješci. Stotine tisuća ljudi ubijeno je kako bi se otklonilo zlo. Država i crkva potpuno su surađivale, a lovci na vještice terorizirali su zemlju. Jedan se jezuit odlučno opirao tom ludilu, Friedrich Spee von Langenfeld. Lov na vještice, u ime Boga. Veliki inkvizitor. Krivovjernika je na putu. To je veliki inkvizitor. U njegovim su očima golema prostranstva Španjolskog kraljevstva Božji vinogradi, a njegova je dužnost očistiti ih od korova plamteći mačem. Njegov je dolazak gradske zidine pretvorio u zatvorske zidove. Od toga trenutka nitko nije smio napustiti grad. Njegovom pojavom započeo je sablastan čin. Njegova je titula zračila moći. Brat Tomas de Torquemada, redovnik dominikanskog reda, ispovjednik njihovu veličanstvu kralju i kraljici, glavni inkvizitor u njihovu kraljevstvu, imenovan i ovlašten od strane Svete stolice. Inkvizicija je dotaknula sve građane. Inkvizitor je poticao ljude da prijave sve koji su bili imalo sumnjivi. Djecu su poticali da prijave svoje roditelje, a bračni drugovi i susjedi morali su prijaviti jedni druge. No ayudar a la Santa Inquisición es pecar contra Dios y contra su iglesia. Propovjedi velikog inkvizitora među vjernicima su izazvale strah. Shvatili su poruku inkvizicije i svi oni koji je nisu podupirali bili su protivnici. Povijest je presudila da je Torquemada, nemilosrdan stvoritelj toga konačnog odrješenja, okrutan i hladnokrvan fanatik. No, on i o sebi imao drugčije mišljenje. Vrlo blizu djevice Marije, a ipak u pozadini, stisnut u donjem lijevom kutu slike, gotovo sakriven, nalazi se veliki inkvizitor. Podupire li kralja Ferdinanda ili su mu motivi posve drugčiji? Tomas de Torquemada kao mladić je pristupio dominikancima u samostanu Santa Cruz u Segoviji. Ondje je oblikovao svoj pogled na svijet. Katolički kraljevi kleče pred Majkom Božjom, no iznad njih, odmah ispred razapetog Krista, nalaze se dominikanci.
Slikar Pedro Beroget svetog Dominika opisao je kao velikog inkvizitora koji predsjeda velikim inkvizicijskim ritualom, poznatim pod nazivom auto da fe. On je središnji lik koji sjedi iznad ostalih. Optuženi se nalaze ispod i okruženi su vjernim sljedbenicima, te su prikazani nagi, lišeni vlastita dostojanstva, u javnom i nadasve ponižavajućem spektaklu. Veliki je inkvizitor neumorno krčio put zemljom. U 18. godina između 5 i 10 tisuća ljudi spaljeno na lomači. Vatra inkvizicije postala je instrumentom terora, jer Tomasa de Torquemadu opunomoćila je najviša vlast. Godine gospodnje 1488. bulom pape Inocencija VII. Ovlašćuje se brat Tomas de Torquemada, veliki inkvizitor ovoga kraljevstva, da odredi dva notara za potrebe inkvizicije. U samostanu svetog Tomasa u Avili, koji je osnovao sam Torquemada, njegova se uspomena posebno njeguje, iako točno mjesto njegova groba nije poznato. Zbor, koji danas postoji među Dominikancima, u vrijeme kada je Torquemada živio, također je služio dvoru. Na pitanje o Torquemadi, svećenici se prisjećaju časnog čovjeka, čija su čvrsta stajališta Španjolsku spasila od vjerskih ratova, koji su nekoliko desetljeća poslije uništili ostatak Europe. Uz pomoć prastarih zapisa možemo rekonstruirati tijek suđenja čovjeku optuženom za čedomorstvo. Kažu da je i kovao planove da ubije Torquemadu. Atentat nije uspio, a čini se kako je upravo Torquemada sudio u ovom prilično jasnom slučaju. Optuženi ste za ubojstvo kršćanskoga djeteta. Optužba vas tereti da ste mu izvadili srce, te vraćanjem proizveli otrov kojim ste mene, velikog inkvizitora, namjeravali ubiti. Otkrijte svoje pomagače. Optužnica je zvučala poput stravične horor priče. U sjeni katedrale u Toledu, beskrupulozni židovi urotili su se kako bi ubili velikog inkvizitora. Dječaka su oteli ispred katedrale i zatočili ga u selu La Guardia. Stariji stanovnici La Guardia još pripovijedaju o čovjeku koji je ubio dijete. Tvrde da su urotnici imali pomagača unutar crkve. Bio je to crkvenjak. Trebao je ukrasti blagoslovljenu hostiju na koju bi bio stavljen otrov kako bi se veliki inkvizitor njome otrovao. Prema legendi, židovi su otetoga dječaka u špilji u planini mučili gotovo do smrti, a zatim na veliki petak i razapeli. Veliki inkvizitor nadgledao je svoje osoblje i cijeli grad, a posebno je pozornost poklanjao židovima koji su se morali preobratiti na kršćanstvo. Svi koji nisu jeli svinjetinu ili su izbjegavali rad subotom, bili su osumnjičeni da su se preobratili na židovstvo. Svaka sumnja i prijava bile su zabilježene. Kako bi ljudi mogli prijaviti jedni druge, u gradu su postavljeni posebni sandučići. I, iako se na prvi pogled život činio posve normalnim, odnos između okrutne birokracije i uplašena stanovništva nalikovao je na hladnokrvnu i nemilosrdnu državnu tajnu policiju. Inkvizicija je postala španjolska inkvizicija. Katolički kraljevi, kako su nazivali Ferdinanda i Izabelu, uskoro su spojili stare vjerske tradicije s kršćanskom dogmom kao jedinim putem k pravičnosti. Sve one koji nisu bili dio katoličke crkve trebalo je eliminirati, a to je uključivalo židove i muslimane. Na ovom su čarobnom mjestu kastiljski vitezovi izabrali svoju kraljicu, 23-godišnju Izabelu. Ove su misteriozne figure bikova isklesane iz granita prije otprilike 2000 godina, svjedoci poganskih žrtvenih rituala. Izbor Izabele za kraljicu ponovno je mnogima odredio sudbinu. Nova je kraljica, proganjajući oporbenjake, započela vladavinu terora. No to je razdoblje u Španjolskoj također bilo i zlatno doba. Vladari Ujedinjenih kraljevstava smjestili su se u Segoviji. Ovdje u Alkazaru, mlada se Izabela ispovjedala dominikanskom svećeniku Torquemadi,
koji je poslije postao veliki inkvizitor. Španjolskom je desetljećima vladala bitka između dviju kultura, muslimanske i kršćanske. Obje su strane izgradile dvorce s golemim utvrđenim kulama, čiji su gospodari bili izvan zakona. No Izabela i Ferdinand slomili su otpor velmoža, te je napokon stiglo vrijeme da kršćani ponovno osvoje Španjolsku. Veliki je inkvizitor bio vjeran pratilac kralja i kraljice na putu prema jugu. Za njega je svaki uspjeh kraljevske vojske značio sve veće širenje istinske vjere. Kristov se križ morao štovati diljem Španjolske. Svi nevjernici morali su se preobratiti ili biti istjerani, pa čak i zaklani. Danas je dvorac vitezova Santiago samo ruševina koju okružuju mnogi mitovi. Upravo su ondje vitezovi reda Santiago položili zakletvu španjolskom prijestolju. Vitezovi iz Santiago ratovali su i gradili crkve na kojima su radili poznati graditelji i klesari. Reljefi ih prikazuju kako kleče pred Bogom, ponosni na svoju vjeru. Na crkvama vitezova Santiago čak su i žljebovi oblikovani tako da nalikuju na topove. Borba za istinsku vjeru opravdavala je sva sredstva. Viteški red Santiago bio je primjer koji je slijedila sveta inkvizicija. Kršćanske su vojske krenule na jug, uzvikujući svoj borbeni uzvik Santiago. Bili su odlučni u svojoj namjeri da unište muslimane i sruše Muhamedove palače. Vojska je marširala do Andaluzije, Granade i Alhambre, posljednjega muslimanskog bastiona u podnožju Sierra Nevada. Kad se kalif Boabdil, vladar Granade, godine 1492. predao i kraljici Izabeli predao ključeve grada, 800 godina maurske prevlasti u Andaluziji palo je u vodu, a veliki inkvizitor bio među pobjednicima. Izabela je bila presretna što može zadržati orijentalnu umjetnost i arhitekturu, dok je Ferdinand uživao u ugodnu životu i luksuznom okruženju naslijeđenom od prijašnjih vladara. No veliki se inkvizitor zgražao nad raskošnim svijetom Maura. Najviše se bojao da će se Židovi i Muslimani službeno obratiti na kršćanstvo, no da će potajice održavati svoju staru vjeru i kulturu. Je li moguće da je osjetio golemu duhovnu snagu u ovoj neodoljivoj prirodnoj ljepoti? Kršćanski osvajači nisu srušili ovu džamiju i iskoristili materijal da ondje podignu crkvu, kao što su to učinili na mnogim drugim mjestima. Vrijedna konstrukcija džamije u Kordobi sačuvana je. No, kako bi dokazali svoju premoć, podignuli su crkvu unutar same džamije. Most preko rijeke Tahoe vodi k Toledu. Ovdje, u središtu židovskog života u Španjolskoj, Torquemada je osnovao jedno od sjedišta inkvizicije. Danas na sveučilištu u palači Lorenzana, nekadašnjem središtu inkvizicije, traje beskrajna potraga za znanjem i mudrošću. U upravnoj zgradi središta nadzirala se vjera i organizirao progon protivnika. Pisari i tajnici vodili su evidenciju o sudskim sporovima i osoblju. Čovjek na čelu te operacije bio je Torquemada, koji je vodio računa i o najsitnijim detaljima. Njegovi su pristaše pretraživali zemlju u potrazi za bezbožnicima. Takozvani familiares dolazili su bez najave i uhićivali ljude, a za sobom su ostavljali samo strah. U tom je razdoblju Španjolska proživjela preobrazbu. Nekada su se maurski seljaci brinuli za vrtove i gradili sustave navodnjavanja, a sada su novi gospodari zemlju rabili za uzgoj ovaca. Bilo to povoljno za gospodare, no seljaci su gladovali.
Suncem okupan krajobraz La Manke pretvorio se u neplodnu pustoš. Danas je Villanueva de los Infantes miran lamanški provincijski gradić. No u vrijeme katoličkih kraljeva bio je veleposjed nasljednika. Odani kraljevski vitezovi ovdje su dobili zemlju i Villanueva je postala središte umjetnosti i kulture. Španjolski nacionalni pjesnik Miguel de Cervantes, tvorac Don Quixota i njegova pratioca Sancho Panse, ovdje je bio čest gost. Cervantes je također iskusio inkviziciju na vlastitoj koži. U Villanuevi nalazi se zgrada iz vremena inkvizicije, jedna od šačice zgrada te organizacije u Španjolskoj koja je preživjela do danas. Oronula je i polako propada. Torquemadini su agenti prošli kroz ova vrata. Nijedna kuća nije bila imuna na njihov progon. Nad ulazom visi grb svete inkvizicije, križ s lubanjom i ukrižanim kostima. Nekadašnja prostorija za mučenje sada je stan, no prošlost nije moguće izbrisati iz sjećanja. Zatvorenici su prije odlaska na ispitivanje, koje je značilo sigurnu smrt, bili vezani za ovaj stup. Komu ste odnijeli djetetovo srce? Mozesu Abenamisu, čarobnjaku iz Zamore. Ako ne priznate i ne otkrijete svoje pomoćnike, morat ćemo istinu iz vas izvući na drugi način. Drugi način podrazumijevao je bolno ispitivanje, odnosno ispitivanje veoma bolnim mučenjem. Soba sa spravama za mučenje bila je dobro opremljena. Raspinjalo za nanošenje dodatne boli, s bodljama od punog drveta. Stolac za mučenje, proizvod čovjekove mržnje prema drugom čovjeku. Stezaljka za ruke, žrtvama je nanosila nezamislivu bol. Ponižavajuće je osjećati se potpuno bespomoćnim i čekati milost. Oprema se čini sofisticiranom, no svakodnevno mučenje bilo je daleko primitivnije. I dok je pravni sustav mučenju gledao kroz prste, ljudi su mučili druge ljude, nekada koristeći se ničim drugim nego vatrom i vodom. Čak je i onima koji se time bave teško opisati učinke mučenja. Žrtva počinje grčevito kašljati, kao da se utapa. Tekućina koja joj se daje miješa se sa sluzi u dišnim putovima i stvara se pjena koja ispunjava gornje dišne putove i izlazi kroz nos i usta. Crkveni službenici nikada nisu bili izravno upleteni u mučenje. Svećenstvo nije smjelo uprljati ruke. Nismo pretjerano okrutni. Pozvani smo da vjeru održimo čistom. Torquemada je bio svjestan duge tradicije koju je slijedio. U očima Tome Akvinskoga krivovjerac je bio poput krivotvoritelja, a oboje su bili osuđeni na smrt. Sveti Dominik, osnivač dominikanskog reda, isprva je krivovjernike htio obratiti snagom riječi, no ubrzo je, kako bi se borio s krivim vjerovanjima, pribjegao nasilju. Avila, Torquemadino uporište. Ovdje je osnovao svoj samostan gdje je i pokopan. Zidovi i utvrđeni tornjevi štitili su jedinstvo crkve i države, koje je velikom inkvizitoru davalo silnu moć. To je jedinstvo vidljivo i danas, iako su crkva i država odavno odvojene. U kraljevstvu njihovih katoličkih veličanstava jedno je bilo sigurno. Mogao je postojati samo jedan narod, samo jedno kraljevstvo, samo jedan vladar i samo jedna vjera. Svi oni koji nisu dijelili njihovo mišljenje smatrani su neprijateljima crkve i države. A otac samostana u Avili bio je svjestan toga tko su ti neprijatelji. Benito García,
Benito Garcia, jedan od ubojica dječaka u La Guardiji, poslan je u zamoru kako bi se posavjetovao s najpametnijim rabinom u cijeloj Španjolskoj. Njegova je zadaća bila pripraviti otrov od djetetova srca i oskvrnuti hostiju kojom je veliki inkvizitor trebao biti otrovan. Ubojstvo djeteta i oskvrnuće hostije bile su tipične optužbe protiv Židova. Optuženici u La Guardiji mučeni su i priznali su zločine. Ramen i zglob prvi je uništen. Natezanje zglobne čahure dovodi do puknuća. Rame se iščaši, glavica iskače iz zgloba. Kako bi povećali bol, žrtvi su za noge vezani u utezi. To je uvelike pridonosilo istezanju, te tako uzrokovalo još veću bol i sve veći pritisak na zglobove. Nakon toga se iščaše stabilniji zglobovi. Koljena iskaču iz mjesta, kao i kukovi, koji su vrlo stabilni. Drugim riječima, glava kosti iskače iz zgloba zbog napetosti, te tako dolazi do puknuća zglobne čahure. Postupak je veoma bolan i trajno narušava hod. Na putu kući, Benito je ušao u gostionicu blizu Astorge, no vlasnici su zbog njegova izgleda brzo shvatili da je Židov. Asketski, nesebičan inkvizitor bio je uvjeren da iz svoje sudačke pozicije može nametnuti kršćanstvo te sačuvati čistoću katoličke doktrine u svijetu. Govori, kako si načinio ovaj otrov? Jesi li rabio mast mrtva djeteta? Koje si biljke dodao? Reci mi tko su tvoji pomoćnici. Koji me je od vas trebao otrovati i kada? Poznajete li kršćane koji štuju sabat, slave pashu i slijede židovske običaje? Progovorit ćete. Želja za okrutnošću i njezinim opisom nastavila se nekoliko stoljeća. Ovaj reljef u crkvi San Vicente u Avili prikazuje priču slično onoj u La Guardiji. Prema legendi, Rimljani su u 4. stoljeću zvjerski mučili kršćansku djecu sve do smrti. Legenda kazuje da su djeca najprije obješena, a zatim razvučena, te na kraju zdrobljena između dviju greda. Legenda također kazuje da je Židov htio oskvrnuti djecu, no da ga je u tome spriječila zmija. Do danas samo rijetki sumnjaju u istinito strašne priče o ubojstvu djeteta u La Guardiji. Hostiju čuvamo ovdje u samostanu, a podsjeća nas na dijete iz La Guardije. Hostija je stara preko 400 godina i o njoj se mnogo pisalo. Još je u izvrsnom stanju, što je potvrđeno i znanstvenim istraživanjima. Ispred špilje u planini kod La Guardije izgrađena je kapelica. Svake godine hodočasnici posjećuju spomenik kako bi očuvali sjećanje na dijete iz La Guardije. Ovdje su se događala čuda. Tako barem vjeruju stanovnici La Guardije. I dalje su zahvalni velikom inkvizitoru, što je zemlju spasio od najgore sudbine. Pozivaju se na zapise inkvizicije koji, kako kažu, dokazuju da su optuženi Židovi zaista bili krivi. Mučenja? Bez komentara. Inkvizicija je diljem zemlje održavala sudišta. Nisu svi osuđenici na smrt odmah pogubljeni.
Mnogi su od njih čuvani za auto da fe, vjerski čin. Zamisao je bila da se pogubi što više osuđenika, kako bi se što učinkovitije vodila borba sa zlom. Neki su od osuđenika nosili San Benito, žutu mantiju bez rukava, sa znakovima i tekstom koji su opisivali njihove navodne zločine. San Benito s crvenim plamenom označivao je ljude koji su se ogriješili o vjeru i koji su, nakon što su mučeni i zatvoreni, priznali grijehe te se pokajali. Iskazana im je posebna milost. Umjesto da ih se spali žive, najprije su zadavljeni pa onda spaljeni. Castillo de Simancas. Ovdje je car Carlos V. smjestio glavne arhive Španjolskog kraljevstva. U arhivima se nalazi oko 30 milijuna spisa, uključujući i brojne spise Inkvizicije, koji svjedoče o tome kako su čak i misli bile pod kontrolom. Nakon uvođenja cenzure knjiga, nije bilo dopušteno proizvoditi, distribuirati, imati, pa čak niti čitati dokumente koji su Židova i Maure prikazivali u pozitivnom svjetlu. Djela humanista i velikih književnika bila su zabranjena, uključujući Dantea, Rablea, Thomasa Moorea i Johannesa Keplera. Letak iz Nizozemske daje naslutiti da je ipak postojao otpor Inkviziciji. Kad je Inkvizicija pokušala organizirati sudište u Španjolskoj Nizozemskoj, nizozemsko se plemstvo opiralo, te je skinulo zastavu omražene im institucije. Inkvizicija je trebala djelovati i u Portugalu. Kad je jedna od carevih kćeri okrunjena za kraljicu, Carlos V. pisao joj je, moleći je da kazni i suzbije sve oblike krivovjerja. Na dnu pisma stoji potpis Carlos. U vrijeme kada je Cervantes svoga Don Quixota pustio da se bori s vjetrenjačama, Inkvizicija je već bila dio svakidašnjice Španjolaca. Braniteljima vjere, vitez tužna lica nije bio ništa doli budala. No u stvari je predstavljao skrivenu kritiku statusa quo. Rašireno nepovjerenje osakatilo je duhovni život diljem zemlje i ugušilo daljnji razvoj. Što se tiče španjolskih kolonija, zlatno je doba za njih značilo krvavo vrijeme nemilosrdne eksploatacije. Španjolski su galijuni dovodili vojnike, upravitelje i redovnike, a s njima je stigla i Inkvizicija. Ubrzo su ljudi spaljivani na lomači na Kubi i u Meksiku. Za vjerska uvjerenja urođenika mislilo se da su ništa drugo nego štovanje idola. Španjolska je bila na vrhuncu moći. Zlato i srebro iz novih kolonija u Americi punilo je državnu blagajnu. Filip II. Odlučio je sagraditi El Escorial, simbol španjolske slave i zlatnoga doba. Uspostavio ju je monarh odlučan da njome vlada. Kako bi to postigao, trebao je Inkviziciju. Bezbrižna elegancija palača i vrtova skriva tamnu stranu Španjolske. Plaza Mayor u Madridu, tradicionalno mjesto turnira, konjskih utrka i borba bikova. Za vrijeme autodafea, odnosno vjerskoga čina, ovdje su uspostavljeni sudovi za kralja, plemstvo, redovnike, optuženike i velikog inkvizitora, koji je zauzimao najviši položaj. Veliki inkvizitor, koji je davno prestao biti običan redovnik, odlikovan je svim znakovima duhovne moći. Nakon autodafea slijedila su smaknuća optuženika. Služena je misa, kao i propovjed, a nakon nje je izrečena kazna. Krvnici su mogli na posao. Atmosfera je bila veoma napeta. Sućut, koju publika možda i osjećala, zamijenio
zamijenjena je kolektivnim poricanjem i željom da se istjera zlo. Krivovjerci koji su se pokajali zadavljeni su prije spaljivanja na lomači. Negativo, odnosno oni koji nisu priznali zločine, spaljeni su živi. Baklja inkvizicije pronosila se naraštajima. Imena inkvizitora mijenjala su se, no jedno je bilo sigurno i nikada se nije mijenjalo. Kamo god pošli, sa sobom su donosili strah i teror. U kronikama se nalaze opisi terora i njegova učinka na Španjolsku koja je cvjetala, a koju je teror pretvorio u zemlju smrti i duhovnu pustinju. Okrutnost, koju je izazvala sumnja na krivovjerstvo, ubrzo se poput vatrene stihije proširila Europom, Francuskom, Švicarskom, Nizozemskom, Engleskom, Češkom, Italijom, no najveći broj spaljivanja dogodio se u Njemačkoj. Progon u ime Boga pretvorio se u opću histeriju, u lov na vještice. U središnjoj Europi opsjednuto s time da vjera ostane čista, stopljena s drevnim strahom od čarobnjaštva i njegove moći da naudi čovjeku i njegovim životinjama. Jezuitski svećenik Friedrich Spee von Langenfeld bio je duhovna potpora svima koji su spaljeni na lomači. Nevjerojatno je kakva sumnja, zla volja i tračanje postoje među Nijemcima i, iako me stid to priznati, katolicima. Vlasti ne kažnjavaju takvo ponašanje, a svećenici ne kore one koji se tako ponašaju. No upravo su svećenici posumnjali na čarobnjaštvo. Spee je poslije pisao: sve sam osuđenike pratio do lomače. Nijedan od njih nije bio kriv. Skandal koji je izbio u sudstvu grada Bamberga za vrijeme krvavih suđenja upućuje na to kako je uglednim građanima malo vremena ostalo od prijave i sumnje u čarobnjaštvu. Vladajući biskup godinama je rigorozno primjenjivao zloglasne bamberške zakone za zločine kažnjive smrću, a smaknuća su bila na dnevnom redu. Vještice i vješci mučeni su u ovim kavezima, takozvanim klackalicama uronjenima u vodu. Dr. Georg Hahn godinama je služio kao kancelar u Bambergu i bio je najviši državni službenik, a onda su njegova supruga Katarina i kći osuđene za čarobnjaštvo. Sudski zapisi svjedoče o tome da je unutar godine dana cijela obitelj Hahn bila mrtva. Urotu protiv kancelara i njegove obitelji skovali su ljudi koji su bili ljubomorni na njegov položaj u gradu. Dr. Hahn usudio se sumnjati u autoritet i moć komisije za čarobnjaštvo. Stranice i stranice sudskih zapisa upućuju na to kako je u vrijeme opsjednutosti vješticama bilo lako uništiti neprijatelja i pobiti cijelu njegovu obitelj. Bilo je potrebno tvrditi samo da je kancelarova žena vještica, jer je i njezina majka bila vještica, dok je njihova kći već priznala nemoralne snove. Jedne hladne večeri u prosincu, sudski podvornici uhitili su Katarinu Hahn i njezinu kći i odveli ih u zatvor za vještice. Grad Bamberg tek je nešto prije sagradio poseban zatvor za kažnjavanje zločinaca i spašavanje od poroka. Ime mu je bilo Malefizhaus. Imao je 27 ćelija i prostoriju za mučenje. Natpis kaže, ovo će zgrada biti primjer i svi koji prođu pored nje bit će zastrašeni. Ovdje je bila zatočena Katarina Hahn, supruga kancelara. Sljedećeg dana odvedena je na prvo ispitivanje. Uz gradskog pisara Schmelzinga, ondje su bila i dva člana komisije, liječnik Schwarzkonz i Herrenberg. U zapisima s ispitivanja stoji da je Katarina porekla sve navode protiv nje. Kako bi je zastrašili, bila je primorana gledati mučenje drugih.
Friedrich Spee, koji je svjedočio mnogim takvim slučajevima, razumio je mehanizam ovoga začaranog kruga. Pisao je, nitko od optuženih nije mogao biti spašen. Prva faza bolnog ispitivanja bila je vještičja patnja. Time se trebao dobiti dokaz o onome što nikada nije moglo biti dokazano. Jedan od tih postupaka bilo je utiskivanje užarena metala u dlanove žrtava. Ako je dlan gorio, žrtva je otkrivena. Poput ove na raspinjalu. I Katarina Hahn morala je proći vještiću patnju. U njezinu je slučaju sudac tražio bradavicu ili madež na koži. Postupak je bio vrlo jednostavan. Sve bradavice su razrezane. Ako nije bilo krvi, vještica je osuđena. Ova je maska rabljena za posebno jeziv oblik vještičje patnje. Grijana je do užarenja i zatim prislonjena na optuženikovo lice. One koji su se onesvijestili, očito je čuvao vrag, pa su živi spaljeni. Gotovo su sva suđenja vješticama slijedila protokol utemeljen na zloglasnoj knjizi o tehnikama ispitivanja vještica i vještaca, takozvani Maleus Maleficarum ili vještići čekić. Tiskarski je stroj pomogao distribuciji knjige koju su napisala dvojica Dominikanaca iz Alzasa. Smatralo se da su žene posebno sklone bludničenju s vragom i stvaranju sekti kojima je cilj bio nauditi ljudima i životinjama. Ta je knjiga objavila rat svakomu za koga se sumnjalo da se nagodio s vragom. U tom su mračnom dobu obsesija progona vještica i strah od vraga bili vrlo rasprostranjeni. U Wartburgu Martin Luther bojao se da njegovoj duši i tijelu vještice i demoni ne nanesu zlo. Prema legendi, Luther je jednom prigodom na vraga bacio tintarnicu. S vješticama i vračarama ne smije se imati milosti. Sam bih ih spalio. Čarobnjaci i vještice zlobne su vragove kurve. Zatvori su se u Njemačkoj polako punili. Pokretni zatvori od drvenih dasaka i kovana željeza bili su drugi dio sablasna sudskog sustava. Ovu su golemu kutiju vukli na tržnicu kako bi pokazali način kažnjavanja zla. Otvor je postojao ne samo kako bi zatvorenik mogao gledati van, nego i kako bi znatiželjnici, prijatelji ili neprijatelji mogli gledati unutra. Kola su originalno izrađena za cestovne razbojnike, no nakon 14. stoljeća kave se rabio i za druge zatvorenike. Jedan od luksuza ovog zatvora jeste WC. Zemlju je trebalo očistiti od vještica. Stari ljudi, koje su smatrali nepotrebnim parazitima, babice i ljudi s medicinskim znanjem, kao i svi kojima su drugi zavidjeli na bogatstvu, bili su prve mete prijavljivanja. Zatvor za vještice u Bambergu, dva kata ćelija i soba za ispitivanje. Dok car nije intervenirao 1631. i dok Šveđani nisu izvršili invaziju, komisija za čarobnjaštvo mogla je uhititi i smaknuti bezbroj ljudi. Svi oni koji su morali sići ovim stubama u zatvor i sobe za mučenje, morali su platiti za tu privilegiju. Optuženi ili njihova rodbina nisu morali platiti samo uzdržavanje u zatvoru, nego i sudske troškove, mučenje i ispitivanje. Suđenje vještici uključivalo je pokazivanje instrumenata za mučenje. Raspinjalo, vijci za palce, panjevi, nož za rasjecanje udova i željezni stolac za mučenje. Vještičji čekić preporučuje. Dok se pokazuju instrumenti, suci moraju pokušati uvjeriti ispitanika da prizna istinu. Ako to ne učini, moraju ga predati podvornicima. Priručnik za krvnike jasno kaže,
Odbije li optuženik priznati, pokazat će mu se ostali instrumenti za mučenje i daće mu se do znanja da će ga se njima mučiti ako ne prizna. I krvnici su živjeli u strahu. Strahu da će vrag osloboditi svoje ljubavnice i ljubavnik ili bludničiti s njima noću, čime bi osnažili i uzrokovali još više zla. U knjizi se nalaze mnoge rasprave o tome kako Sotona može općiti s vješticom i uživati u putenim činovima ako se sastoji od zraka. Teške, hrastove grede postavljene su kako bi odbile Sotonu i zaštitile mučitelje od njegovih čini. Komisija za čarobnjaštvo brzo je reagirala, no usprkos tomu imala je vremena voditi detaljne zapise. Oni pokazuju da je kancelar Georg Hahn odjahao do carskog suda u Špejeru kako bi zatražio pravnu pomoć. Nadao se da će spasiti svoju obitelj, no nije znao da će pomoć stići prekasno. Članovi udruge krvnika koristili su se vještičim čekićem da otkriju vještice. Njihove su sadističke sklonosti bile sastavni dio te okrutne igre. Sažetak prvog dijela mučenja navodi da je Katarina Hahn porekla Boga. Zapisi iz Bamberga detaljno opisuju mučenje Katarine Hahn. Na Hanici su upotrijebljeni vijci za noge. Jeukala je i molila za smrt, no i dalje je poricala optužbe. Na stalku je bila 75 minuta, nakon čega je priznala da ju je vrag zaveo prije 25 godina. Željela se pokoriti i sve priznati, te je molila za strpljenje. No, nisu bili strpljivi. Službeno, mučenje nije smjelo trajati duže od pola sata i nije se smjelo ponavljati. Zbog toga se svako ponavljanje mučenja opisivalo kao nastavak. Ako je žrtva povukla priznanje, mučenje počinjalo iz početka. Vršci prstiju stavljeni su u spone s vijcima. Kada se vijak okretao, prst je zdrobljen, što je bilo veoma bolno jer su se podraživali osjetljivi završeci živaca. Zakretanjem vijaka bol se povećavala. Na kraju bi tanka koža na vršcima prstiju popucala, kost bi bila slomljena, a zglob i okolno hrskavično tkivo uništeni. Prsti su bili trajno izobličeni. Ovo prekrasno uređeno majstorsko djelo od naprave za mučenje također je nanosilo nezamisliv bol. Žrtvi je u usta stavljen vijak, s kojeg su se pri okretanju odvajali dijelovi, ispunjujući usnu šupljinu i sprečavajući govor, tako da žrtva nije mogla vrištati. Ovo se možda čini kao nešto iz strašne noćne more, no željezna djevojka je domišljata naprava za ubijanje. Žrtva je zdrobljena i raskomadana, te se do smrti kupa u vlastitim sokovima. Vještice su bile zaključane unutra, izvan dohvata vraga i demona. Strah od vještica također je bio strah muškaraca od žena. Muškarci su znanje žena o ljekovitim svojstvima prirode pogrešno tumačili kao izradu mješavina poput masti za letenje na metlama na vještičju subotu. Pomiješajte korijen bunovine, velebilje, gorko slatke i trnaste jabuke s masti mačke, magarca, šišmiša i djeteta. Recepti poput ovoga izazvali su opći strah od žena, koje su imali znanje o ljekovitim moćima prirode. U srednjovjekovnoj su Europi još bile aktivne keltske i germanske prirodne religije. Strahovalo se da su noć prije 1. svibnja i vještičja subota prigode za prizivanje duhova. Mnogi su mislili, a posebno muškarci, da začarane žene mogu letjeti na metlama kako bi se susrele sa srodnim dušama. Vrag i njegovi demoni također su nazočni. Bludniče s vješticama i tako donose zlo.
Njemačka je nosila težak teret praznovjerja. Onodobni kroničar ovako je opisao to razdoblje. Nije bilo odanosti i vjere. Nije bilo poštovanja za naslijeđene religije. I nijedan se zakon nije poštovao. U Bambergu je Katarina Han osuđena na smrt. Ubrzo nakon nje, njezin muž i kći doživjeli su istu sudbinu. No progon obitelji Han još nije završio. Se komisija za čarobnjaštvo željela riješiti svih svjedoka, pa je tako uhićena cijela obitelj. Hanova kći Ursula, njegov sin Georg Adam i njegova žena, svi su spaljeni na lomači tijekom 1628. Cijela je obitelj ubijena. U sljedeće dvije godine, samo u Bambergu, nekoliko stotina ljudi doživljava istu sudbinu kao obitelj Han. Netko je iz komisije uz ime svake optužene osobe napisao spokojem u duši. Sva su tijela spaljena, čak i ako su žrtve ubijene mačem. Naime, na taj se način vrag nije mogao dokopati mrtvačeve glave. Tako, ništa nije ostalo. Samo strahote i nezamisliva tuga na licima svjedoka. Neki su, poput Friedricha Spea, osjećali ili znali da nijedna žrtva nije bila kriva i da nitko nije imao pravo suditi i vršiti smaknuće. U ovom arhivu u Poznanu naišli smo na nevjerojatne spise. Prikupio ih je čovjek kojega su mnogi smatrali utjelovljenjem vraga. Heinrich Himmler, nacistički vođa u Hitlerovoj Njemačkoj. Njegova je radna skupina imala zadatak prikupiti sav materijal sa suđenja vješticama. U spisima se nalaze dugi popisi žrtava lova na vještice u Njemačkoj. Zašto bi čovjeka poput Himmlera zanimale ovakve stvari? Je li tražio dokaze kojima bi diskreditirao crkvu? Ili je želio naučiti ponešto iz prijašnjih taktika zastrašivanja? Nacistički spisi ni danas ne daju ključ ove zagonetke. Slučaj Katarine Han i njezine obitelji također se nalazi u Himmlerovu katalogu vještica. Bilješke posebne radne skupine navode sve informacije o pojedincima i tijeku suđenja, pod 57 podnaslova: ime, adresa, dob, bračno stanje, vjera, vrijednosti. Izvor: Bamberški državni arhiv. Tridesetogodišnji rat doveo je do općeg propadanja osjećanja i običaja u Njemačkoj, te još više raspirio lov na vještice. Brutalnost sudskog sustava samo je povećala strah od čarobnjaka i vještica, vragova i demona. Friedrich Spee na kraju nije mogao više trpjeti nepravdu i držati se postrance ne poduzimajući ništa. Pisao je: zašto tako usrdno tražimo vraćare? Poslušajte me, suci, i pokazat ću vam gdje ćete ih naći. Mučit ću vas i vi ćete mučiti mene, a na kraju ćemo svi biti vrančevi i vraćare. Friedrich Spee odlučio je boriti se protiv nenormalne obsesije vješticama svim raspoloživim sredstvima. Izdao je knjigu Pravne dvojbe suđenja vješticama, no u početku se nije usudio priznati da je njezin autor, bojeći se da bi mogao biti spaljen na lomači. Poslije je čvrsto stajao u svoju knjigu. Jezuiti su mu ponudili zaštitu i njima se činilo da je pravo vrijeme za kritiku. No masakar u Njemačkoj se nastavio. Biskupi u Trevu, Kelnu, Würzburgu i Bambergu bili su opsjednuti idejom da njihovim ulicama slobodno hoda velik broj vještica i čarobnjaka. Pravni sustav nastavio je svoj strašan posao. Pepeo žrtava bačen je u rijeku.
Čak je i uspomena na njih bila izbrisana s lica zemlje. Sjećanje na Friedricha Speja živjelo je stoljećima, kao i sjećanje na to da je borba protiv lova na vještice započela unutar crkve. Friedrich Spee umro je za vrijeme 30-godišnjeg rata. Brinući se za pacijente s kugom u trevu i sam se zarazio tom smrtonosnom bolešću. No, nije se prestao boriti i sve do zadnjega daha primjenjivao je svoje znanje i iskustvo u borbi protiv teorija teologa i visokih crkvenih dostojanstvenika. Njegovim riječima: oni nikada nisu čuli za sve ono što se događa u sudnicama, za sve strahote koje se događaju u zatvorima, za težinu okova i instrumenata za mučenje, za očaj siromašnih. Nakon Špeove smrti njegova knjiga o lovu na vještice postala uspješnica. Unatoč tomu, ljudi su spaljivani na lomači još 150 godina. U Njemačkoj su lomače gorjele sve do 1775. I u Španjolskoj je inkvizicija polako padala u zaborav. Danas se povjesničari ne slažu oko broja ubijenih u inkviziciji i lovu na vještice. Radi li se o stotinama ili tisućama, desecima tisuća ili samo nekoliko tisuća? Nitko nikada neće moći utvrditi točan broj ubijenih, a kamoli njihova imena. Previše je dokaza nestalo ili je namjerno uništeno. Možemo opisati događaje, no nikada ih nećemo u cijelosti razumjeti. Povijest nam opet čuva neke tajne. Odabrao Đelo Hadžiselimović. Prevela Nina Grković. Tonski obradio Tomislav Lukičić. Spikeri Miljenko Kokot i Darko Tretinjak. Pripremila Vlasta Rajšek. Obrada Hrvatska radio televizija.